Životinjska farma. Pa ste vidjeli facu od ovoga komisionara? Junkera. Kako biste vi opisali? Aparačik. Aparačik, još puno gore. Da se mi razumije, nisu samo oni. Kao prvo moram reći glavnim gledateljima da ne biste mislili da ćemo sada samo Hrvatsku. Hrvatska je još jako dobra zemlja u odnosu na demonizaciju ove zemlje. Reću precizno zašto. Vidite, kod nas vlada problem koji se u Americi zove 5 majmuna u kavezu. Ja se ispričavam majmunima. Ako idete 5 majmuna u kavezu, a to uvijek imate tako malu zemlju, onda najveći majmun klopi ovog drugog, klopi ovog i najveći majmun dominira. I ovdje imate kartel, ne mre bitni jedna djelatnost, da li to bilo smeće ili da li to bilo nešto financijski, da glavni majmun ne dominira. Zato ozbiljne zemlje poput Amerike imaju s jedne strane, ako je, ne znam, majmun u New Yorku, onda ima majmun u Los Angelesu, jednog u Chicago, jednog eventualno u New Orleansu. A gdje su naše majmune? A očito i vidite. Kako ne shvaćate, kao prvo, dragi gledatelji, prva laž je da nema dovoljno, nema energije, onda nema dovoljno novaca. Što je laž, notorna laž. Jer kompjuteri mogu sve izračunati, ja mogu za svakog građana Hrvatske izračunati u realnom vremenu, kao što može bilo koji dućan, koliko kupuju luka, koliko kupuju čega, danas ima milijarda. Ja mogu točno reći, a znaju za mene, koliko trošim i kada trošim.